A sada ćemo ponovo o zaštiti životinja, ovoga puta o jednim krasnim životinjama koje žive u našem Jadranu i u Sredozemlju i drugdje u morima, a to su morske kornjače. I to sa gospodinom koji se zove Draško Holcer, inače viši kustos u Prirodoslovnom muzeju u gradu Zagrebu, tako ili Hrvatskom prirodoslovnom muzeju. Bavite se morskim životinjama, je li tako? Pa tako i evo ovim našim kornjačama. Evo, trenutno sam koordinator jednog od najvećih europskih projekata zaštite morskih kornjača. Želva mi kažemo, jel? Pa možemo reći i želve, tako je. Dakle, to je projekt Life Euro Turtles, projekt koji traje 5 godina, financira ga program Life Europske komisije. Evo, dajte nam recite zašto su kornjače toliko važne u našem moru? Pa, dakle, morske kornjače kao i neki drugi organizmi, dakle, životinje na vrhu hranidbenog lanca, imaju određenu ulogu u regulaciji samog sustava. U ovom slučaju morske kornjače su životinje koje možemo nazvati na neki način bioturbatorima, dakle životinjama koje rade nešto na dnu pa onda donose nešto u površinu, uzrokuju miješanje vode, uzrokuju cirkulaciju organskih tvari. Ovisno o tome čime se hrane morske kornjače, dakle na dnu ove glavate želve koje u biti su najčešće u Jadranu, one se hrane morskim beskralježnjacima, dakle na dnu. U nekim dijelovima Mediterana, u onom toplijem dijelu, imamo zelene želve koje kao u savani u Africi pasu na velikim podmorskim travnjacima tamo gdje su one morske cvjetnice pa ih na taj način održavaju. Dakle, one u biti omogućavaju da sustav funkcionira. Što jedu kornjače? Upravo gledamo ove male. Kornjače žive u morima, spavaju trenutno zimski san, ali onda mlade izlegu na kopnu, tako? I onda ti mladi ovako gibaju prema sigurnosti. Ovo je baš snimka koju sam napravio na Cipru kad sam bio u posjeti kolegama, dakle jednom od partnera u ovom našem projektu. Zapravo cijela priča našeg projekta je očuvanje kornjača u cijelom području njihovog obitavanja. Dakle, morske kornjače se gnjezde u toplim dijelovima Mediterana, dakle na obalama Cipra, Turske, Grčke i slično. I onda te male, evo ovako, želve jure prema moru, idućih 48 sati kad u more uđu, jure prema otvorenom da se spase od predatora i onda neko vrijeme provode u otvorenom moru hraneći se takozvanim želatinoznim organizmima, dakle meduzama i sličnim. I kad dostignu određenu veličinu, ulaze u Jadran, jer je sjeverni dio Jadrana, srednji dio Jadrana dovoljno plitak, a opet dovoljno velik, dakle da postoji velika količina hrane kojom se one hrane na dnu. Dakle, na dnu se hrane raznoraznim beskralježnjacima, raznoraznim organizmima i tu provode dobar dio svog života. Kad odrastu... A koliko narastu? Pa, recimo, smatra se da su glavate želve otprilike da postižu spolnu zrelost kad imaju veličinu nekakvih 70-80 cm oklopa. Dakle, to su već stvarno velike životinje sa nekakvih 25-30 godina. I kila? A kila imaju nešto više od 25 ili 30, a dakle budu po 50 i više kila te životinje. Dakle, budu velike životinje. Dobro, vidjeli smo ih na ovoj plaži. Koliko im zapravo škodi turizam i posjeti turista na plažama? Dakle, na plažama, dakle na tim gnjezdećim plažama, turizam je jedan od glavnih problema s kojima se one suočavaju. Dakle, svi mi volimo otići na te takve pješčane plaže, onda kad dođemo na plažu zapravo ne znamo da su u pijesku, toplom pijesku sakrivena kornjačina jaja. Ljudi onda u taj pjesak ubadaju svoje suncobrane pa zapravo probiju ta gnjezda, unište cijela gnjezda. Hodaju po njima, u nekim područjima ljudi čak i voze one kvadove i razna vozila po plažama, dakle opet unište, grade se gradnja na plažama i slično. A što ih na plažama, a što ih u moru? Pa općenito u moru jedan od najvećih problema je interakcija sa ribarstvom. Dakle, veliki broj životinja završava ulovljen u ribarskim alatima, dakle mreže stajačice, koče, na parangale. U Jadranu je pretpostavka da otprilike godišnje više od 5000 životinja završi ulovljeno u ribarskim alatima. Puste kao što vidimo, ako vidite da je živa... Pa da, evo, ovo ja puštam, dakle, jednu zelenu želvu koju smo ulovili u Karinu. U okviru projekta napravili smo jednu aplikaciju građanske znanosti, dakle, može se skinuti na App Store-u. E-Turtle se zove, dakle, ljudi mogu prijaviti svoja opažanja. Inače, zelene želve u Jadranu nisu česte i ova je završila u Karinu.
i da je ostala u Karinu, ona bi preko zime uginula. Mi smo tu životinju nakon dojave ljudi ulovili, označili smo je tim markicama na perajama i evo pustili smo je kod Visa. A kad neko uoči takvu ozlijeđenu, recimo, želvu ili ribari kad ih ulove, kome se mogu javiti? Dakle, u Hrvatskoj postoji sustav koji zapravo velike morske kralježnjake, velike ugrožene životinje, postoji sustav dojavljivanja, dakle dovoljno je javiti na broj 112 i oni će onda znati kako postupiti dalje. Dakle, postoje veterinarske ambulante diljem Hrvatske obale, postoje 2 oporavilišta u Puli i na Lošinju koja će te životinje onda preuzeti iz zbrinuti. Koji je cilj cijelog ovoga međunarodnog projekta Life Ever Turtles? Pa zapravo naš cilj je na neki način stvaranje jednog zajedničkog modela očuvanja tih životinja na cijelom području njihovog obitavanja. Naime, do sad ste imali projekte koji su se provodili isključivo recimo na gnjezdištima. Dakle, ljudi brinu o životinjama na gnjezdištima, onda one odu i onda više nitko ne zna gdje su. Mi smo imali projekt u kojem smo, radili sa ribarima i pokušavali smo im objasniti na koji način životinje koje završe u koči mogu oporaviti prije nego što ih puste natrag u more. Jer životinja koja provede, koja je u komatoznom stanju kad je izvučena na palubu broda, ako je bacite u more, ona je jednostavno toliko iznemogla u biti odnesvještena da potone i ugine jer ne može udahnuti zrak. Ako životinju ostavite neko vrijeme na palubi broda, ona će doći k sebi i kad je vratite natrag u more, ona će normalno plivati i završiti. Znači, zapravo trebate čovjeka malo smiriti da ne... Tako je. Ali treba ju pustiti, znači da dođe k sebi, ali da se malo oporavi. Ipak je šok kad je izvukla. Tako je. U svakom slučaju, znači, naše aktivnosti su usmjerene na zaštitu tih životinja u cijelom području i zapravo na stvaranju tog nekog plana integriranog, recimo to tako, upravljanja između svih zemalja koje imaju neku odgovornost. Ne znam jeste li nabrojili koje su sve te zemlje? Dakle, zemlje je 6 zemalja Europske unije, jer taj program LIFE financira programe unutar Europske unije. To su Slovenija, Hrvatska, Italija, Grčka, Cipar i Malta. Mislim, te zemlje smo odabrali u ovom prvom dijelu projekta zato što je to u tim područjima su glavne, zapravo ta naša mediteranska populacija koristi taj istočni Mediteran. Evo ga, želimo vam puno uspjeha u ovom projektu, da ih još uvijek možemo sretati u našem Jadranu i uživati u ljepoti glava tih želvi. Hvala vam.